Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Dragi pedašice, prištimani pedaši, u Zaprešiću je održana konferencija o golf turizmu na kojem su se spominali malo o tomu kaj to zapravo golf je. U Krapini smo bili na otvaranju izložbe Maje Vukina Bogović. Rodilište opće bolnice Zaboke i bolnice hrvatskih veterana je prvo Hrvatskoj uvelo tu metodu kako pomoći ženama da im bude čim lježiše kad rađaju. Budite s nami, lučite nas. U Zaprešičkim Novim Dvorima u Vršilnici održana je peta konferencija o golf turizmu Hrvatske. Golf turizam u Hrvatskoj je nešto što je više nego nasušno za razvoj cjelokupnog turizma, što je na kraju krajeva i prepoznato u strategiji turizma koje je sastavilo Ministarstvo turizma. Ono što smo mi do sad napravili u svakom slučaju nije dovoljno, međutim pripremamo i u Ministarstvu državne imovine, Ministarstvu turizma, određene iskorake da premostimo sve ove probleme s kojima smo se suočili u realizaciji projekata izgradnje golfa. Koliko zapravo ovakva konferencija doprinosi golf turizmu u Hrvatskoj? Pa mi smo u samim početcima razvoja golf ponude u Hrvatskoj ili tega golf turizma i na bazi akcijskog plana koji smo izradili prije 2 godine organiziramo i ove konferencije s ciljem ubrzanja razvoja golf ponude u Hrvatskoj, primarno od administracije od lokalne do državne da odradi svoje zadaće kako bi se došlo do uvjeta realizacije projekata. Ovo je treća ovogodišnja konferencija. Po akcijskom planu u prvoj i drugoj mjeri je predviđeno edukacija cjelokupne javnosti, mijenjanje percepcije o negativne percepcije o golfu, edukacije od administracije. Tako da i prve dvije konferencije koje su bile u Opatiji i Poreću i sad ova treća koja je ovdje u Zaprešiću je primarni cilj da educiramo sve dionike koji su uključeni u proces razvoja golfa u Hrvatskoj. A onda naročito je svu javnost. Vidjet ćete danas, na primjer, anketa je provođena i prošle godine i ove godine koja nam pokazuje da je još uvijek percepcija relativno negativna. I onda potrebe koje smo predvidjeli akcijskom planu da se odradi jednu i pogodišnja PR kampanja da promijenimo tu negativnu percepciju o golfu. Golf i turizam zapravo, koliko se to može u našem Zagorju spojiti? Pa sigurno da se može golf spojiti sa zagorskim turizmom, s obzirom da je za golf potrebna normalno prekrasna priroda i infrastruktura koju Zagorje ima. Golf se jako lijepo može koristiti, odnosno kombinirati sa drugim selektivnim oblicima turizma u Zagorju, kao što su wellness ili gastronomija. Golf je inače veliki potencijal za razvoj hrvatskog turizma i ono što je jako važno za produženje sezone. S obzirom da je upravo u Hrvatskoj taj problem visoke sezonalnosti izrazito izražen, golf je jedan od načina na koji možemo tu sezonu produžiti, s obzirom da znamo da golf ima 2 pika u godini upravo u proljeće i jesen kad Hrvatskoj najviše gostiju nedostaje. Izložba pod nazivom Između dva svijeta otvorena je u Krapini autorice Maje Vukina Bogović. Koja su to dva svijeta? To su moja dva svijeta, ali u više značenja. Znači, slike su ovdje mora i Zagorja, pa su to dva svijeta. Znači, mjesto gdje živim, a i mjesto koje volim, to je ono naša morska obala, more i ljeto i sunce. No nisu to samo ta dva svijeta. Ta dva svijeta su da sam majka i žena, a i slikarica, pa moram balansirati opet između. Tu se radi o apstrakciji, figuraciji, poluapstrakciji, znači opet balansiram između nekakva dva likovna izričaja. Tako da sam uvijek u nekom procesu između dva svijeta, pa je zato naziv ove izložbe. Rekli ste da vam je magla od uvijek bila izazov. Pa definitivno, zato što ako je nešto što ne voliš, onda pretvoriš u nešto što postane motiv i onda je to puno lakše zapravo proživiti jer dugo traje kroz zimu. Zapravo je zanimljiva ova priča između dva svijeta. Čovjek se uvijek nalazi negdje na nekakvim granicama prošlosti, sadašnjosti, budućnosti.
Pa zapravo i tu jesmo. To je ono muško, žensko, pozitiv, negativ, crno, bijelo, ali tu negdje između balansiramo da bi mogli biti sretni. Može biti tuga i sreća, ali zapravo smo negdje između. I to je zapravo dodir jedne i druge strane. Vaše slike kad nastaju, na koji način one nastaju? Je li prvo ideja u glavi pa se prenaša skica ili to ide direktno? Pa zapravo imam različitih kombinacija, nekad me baš nešto fascinira, nekad napravim neke dobre fotke, pa me onda one opet mogu inspirirati, ali zapravo ja sam radnik, stavim platno, napravim skicu, onda spuštam na pod, onda radim ove nekakve pastozne nanose, bavim se ljepljenjem, kolažiranjem i onda sve to dižem i borim se da zapravo prikažem kako ja zapravo doživljavam Zagorje ili neki drugi motiv. Tako da je to jedan proces i u tom procesu zapravo uživam. Posjećujući razno razne likovne izložbe na kojima se pojavljuju slikari, rijetko se viđaju političari. Pa dobro, ja mislim da je zapravo red da ovako jednoj sjajnoj slikarici koja je iz mog kraja, da kao župan Krapinsko-zagorske županije dođem dati podršku. Mi se poznamo dugi niz godina, pratim Maju od njezinih prvih likovnih početaka nakon što je završila akademiju, a i prije je skrenula pozornost na sebe. Ona me oduševljava sa svojim slikama i na jedan poseban njoj samo svojstven način zapravo prikazuje zagorski pejzaž, koji naravno ostavlja poseban dojam na mene. S obzirom da je ona izlagala i u Mimari i u Dubrovniku, evo prije 2-3 mjeseca u Beču, red je da takvoj mladoj umjetnici ja dam podršku. A s druge strane, izabrali smo jednu Majinu sliku kao poklon Krapinsko-zagorske županije odboru regija, znači u Briselu, gdje je sjedište Europske unije i gdje se želimo prezentirati kao regija sa jednom, više neću govoriti mladom, nego eminentnom umjetnicom. Opća bolnica Zabok i bolnica hrvatskih veterana je jedna od bolnica koja je predvodnik u obezboljavanju poroda. Evo mi danas slavimo tri godine od kako smo uveli prvi u Hrvatskoj jednu novu metodu koja je u svijetu poznata, to je plinsko obezboljavanje u porodu. Mi danas možemo govoriti o nekim našim iskustvima jedne metode koja je saživjela u hrvatskim rodilištima kao alternativa epiduralnoj analgeziji. Ta metoda je zgodna za mala rodilišta koje uvijek nedostaju anestezijologa. Kod nas je metoda uhodana, u širokoj je primjeni. Kad smo pratili zadovoljstvo žena koje su rađale nakon poroda, nije im bila glavni motiv obezboljavanje, nego je bilo još komponenti i 85% se žena bi ponovo odlučila za tu novu metodu obezboljavanja u porodu. Što se može reći o ovoj metodi obezboljavanja poroda? Porodna bol je najteža bol. Liječenje boli je temeljno ljudsko pravo i mi smo u stvari odgovorni da svojim znanjem pružimo to liječenje boli. Dakle, ako ga ne posjedujemo, i zato moramo educirati mlade generacije da bi mogli provoditi kvalitetno liječenje boli, pa i porodne boli. Porodna bol je najteža. Rodilište kojem ste vi na čelu je počelo prvo u Hrvatskoj sa obezboljivanjem poroda, ali nije samo to jedna od stvari zašto je to rodilište u samom vrhu u Hrvatskoj. Uvijek smo pokušavali ići u korak sa suvremenim spoznajama u medicini koje su u svijetu, pa tako i na području obezboljavanja poroda dušičnim oksidulom. Moramo sa ponosom reći da smo bili prvo rodilište koje prije 3 godine krenulo sa primjenom dušičnog oksidula u porodu. Radi se o jednoj neinvazivnoj metodi koja je potpuno sigurna i za majku i za dijete. Čini porod puno ugodnijim, žene su obezboljene i daleko su kvalitetnija iskustva i bolja i zadovoljstvo je daleko veće, što je svima nama u biti nekakav i motiv za daljni kvalitetni rad. No nismo niti tu stali, moramo s ponosom reći da smo bili jedno od prvih rodilišta na području Republike Hrvatske koja je dobilo prestižnu titulu rodilišta prijatelj majki. Upravo smo prošli 4. reocjenu, očekujemo vrlo skoro i
službeno priznanje. A ono što je još za istaknuti, da smo bili jedno od 4 rodilišta u pilot projektu rodilišta Prijatelj majke i djece, gdje smo isto tako te najsuvremenije spoznaje o evaluaciji i odnosu prema majke i djetetu primijenili u praksu i nadamo se da ćemo i u buduće te suvremene spoznaje primjenjivati na korist i na zadovoljstvo naših trudnica, rodilja i novorođenčadi. Tu možemo govoriti i o minimalnoj invazivnoj kirurgiji koja je u Općoj bolnici Zabok bila, pa možemo reći čak i u ovom dijelu Europe je Opća bolnica Zabok i Bolnica hrvatskih veterana začetnik. Sigurno, od 1994. godine, kad je u Općoj bolnici Zabok i Bolnici hrvatskih veterana napravljena prva laparoskopska histerektomija na ovim prostorima, do danas odjel ginekologije i porodništva ostao je predvodnik laparoskopske ginekološke endoskopije na ovim prostorima, što nam je i rezultiralo i dodjeljivanje prestižnog naslova da smo postali zavod za integrativnu ginekologiju, opstetriciju i minimalno invazivnu ginekološku kirurgiju Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku. Što zapravo znači taj naslov? To je za sve nas velika čast, veliki podstrek i svima nama daljnji veliki doprinos za što kvalitetniji stručni i znanstveni rad i za daljnje napredovanje s prvenstvenim ciljom, kvalitetom rada i boljitkom naših pacijentica. Opća bolnica Zabok i Bolnica hrvatskih veterana se može ponositi sa svojim odjelom rodilišta? Pa definitivno se može ponositi s obzirom da se kod nas, ne samo da se rađaju mala dječica, 900 poroda godišnje, već smo iz odjela ginekologije napravili zavod i to je neki ponos naš. Ovo danas predavanja i zapravo je samo nastavak našeg razvoja, naravno, a prije svega u nekom edukativnom smislu želimo osvijestiti našu javnost o kvalitetama naših rodilišta i naših odjela za ginekologiju. Za Opću bolnicu Zabok i Bolnicu hrvatskih veterana može se reći da je istina jedina u Krapinsko-zagorskoj županiji, ali u samom vrhu Hrvatske. Da, Opća bolnica Zabok i Bolnica hrvatskih veterana je bolnica koja ima dugu tradiciju, evo danas ovim povodom kojim smo danas tu, 50 godina rodilišta. U tih 50 godina zaista je stasalo jedno vrlo respektabilno rodilište ovdje u našoj općoj bolnici, rodilište koje je po mnogim stvarima prvo u državi, tako i u ovoj humanizaciji, obezboljavanju poroda upravo upotrebom plina. Smo prvi u Republici Hrvatskoj, evo već nekoliko godina ga vrlo uspješno ovdje provodimo. Veliki nam je dokaz kvalitete rodilišta to što u naše rodilište dolaze žene iz raznih dijelova Hrvatske upravo roditi ovdje u našoj bolnici. Naše rodilište je rodilište Prijatelj djece. Bili smo među 4 opće bolnice koje su bile u pilot projektu isto tako rodilište Prijatelj majki. Samim tim to govori o tome koliko se puno pažnje posvećuje zadovoljstvu rodilja, zadovoljstvu obitelji koje očekuju dijete u svojoj obitelji i naravno zadovoljstvo djelatnika svih koji rade u rodilištu na tom odjelu. I današnji ovaj događaj, ovaj simpozij, ovo stručno predavanje je zapravo dokaz i prilog tome koliko je važno ulagati u stručnost liječnika i svog medicinskog kadra koje zapravo radi u rodilištu i na svim odjelima ovdje u bolnici. Kaj se same prognoze tiče, bablje ljeto se nastavlja, ljetino kad bi tu i tam mogao malo vetar kvariti ugođaj. Uglavnom bu toplo. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate kaj zapovedati ili hoćete da neke dojdemo snimiti, pošljite nam elektronsku poštu ili nazovite na broj na ekranu. Isto tako, morate nam poslati SMS poruku ili nas poišćite na Facebooku ili YouTubeu, sami napišite Zagorska televizija i našli nas budete. I budete mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u 3 frtalju 8 vure i lučite nas. U očima